Dobar dan svima, uz zahvalu županu i njegovom timu na sveukupnu suradnju. Najprije želim reći da mi kontinuirano, naravno, obrađujemo sve pristigle zahtjeve, uručujemo ili šaljemo ugovore, a povremeno organiziramo i javno uručivanje kako bismo imali zajednički priliku prokomentirati sve ono što se zbivalo do tog trenutka, kako bismo imali priliku i poslati, s obzirom na sadržaj uručivanja, neku poruku o važnim mjerama i rekli nešto o onome što nas čeka u budućnostima. Pa što se tiče rezultata u Splitsko-dalmatinskoj županiji od današnjeg dana je ovdje za područje ove županije ugovoreno projekata ili dano potpora u vrijednosti nešto većoj od 110 milijuna eura, pri čemu je do današnjeg dana isplaćeno gotovo 95 milijuna eura, što potvrđuje činjenicu da unatoč nepredvidivim krizama i određenim otežavajućim okolnostima, da se investicije realiziraju i sredstva koriste neometano. Posebno ću naglasiti veliki broj potpora danih u ovoj županiji za mlade poljoprivrednike, razvoj malih gospodarstva ili pokretanje nekih novih nepoljoprivrednih djelatnosti na poljoprivrednom gospodarstvu. Riječ je o dosadašnjoj mjeri 6 i gotovo do današnjeg dana danih nešto više od 1240 potpora, pri čemu je uloga Splitsko-dalmatinske županije i njezine produžene ruke razvojne agencije u dobivanju takvih potpora bila nemjerljiva. Također želim reći i ponoviti da smo danas evo ovdje uručili 14 ugovora za područje 4 Dalmatinske županije i to je ona poruka što je sada bitno. Bitno je podizanje novih nasada, bitno je ulaganje u stakleničku i plasteničku proizvodnju, bitno je ulaganje u korištenje obnovljivih izvora energije na gospodarstvu jer to podiže mogućnost za ostvarivanje dodatnih prihoda ili s druge strane smanjuje troškove poljoprivrednih gospodarstvu. Bitni su mladi poljoprivrednici, razvoj i onih malih poljoprivrednicima, a važno nam je svako učinkovito iskorištavanje naših najbogatijih resursa, naravno i šuma, pa imamo jedan ugovor koji se odnosi na modernizaciju i inovativna rješenja u preradi drva. Što se tiče budućnosti, više puta smo spomenuli da je novi nacionalni strateški plan predvidio korištenje investicijskih ili neinvesticijskih potpora, ulaganja u infrastrukturu, u ekosheme, u potpore, u dohodovne potpore poljoprivrednicima do 2027. godine u vrijednosti od gotovo 3 milijarde i 800 milijuna eura. Ovo je prva vlada koja je podignula minimalni nacionalni udio sufinanciranja s 15 na 20%, što je omogućilo dodatnu potporu, odnosno podizanje vrijednosti nacionalnog strateškog plana u odnosu na ono prvotno predviđeno za 103,5 milijuna eura. Naravno, europski poljoprivredni fondovi jesu najveći, najvažniji, najizdašniji izvor financiranja poljoprivrednih projekata, no nikako nisu jedini. Stoga ova vlada značajno ulaže i u nacionalne državne potpore, u potpore male vrijednosti. Naglasit ću, pošto smo danas u našoj Dalmaciji, u Jadranskoj Hrvatskoj, da je poljoprivredna proizvodnja, starosna struktura, veličina parcela, da se značajno razlikuju u odnosu na kontinentalnu Hrvatsku. Da će kontinentalna Hrvatska ostati ta prehrambena kralježnica naše hrvatske poljoprivredne proizvodnje, ali da nikad nismo na pravi način iskoristili potencijale jadranske poljoprivredne proizvodnje. Zato ste mogli možda primijetiti da Ministarstvo poljoprivrede nastoji doprinijeti pretvaranju tih potencijala u stvarne snage u posljednje vrijeme, osnivanje jednog posebnog tijela koje je zaduženo za razvoj mediteranske poljoprivrede, posebnim podrškama koje se odnose na trženje, na povezivanje turističkog tržišta sa poljoprivrednom proizvodnjom, na lokalne lance hrane, na sektor vinarstva, pa će evo u tom smislu, kako smo rekli, da svaki posjet iskoristimo za nešto novo, najaviti i posebne državne programe koji se odnose na obnove malih zapuštenih parcela vinograda i maslinika.